Baby Book Club. Slušajte nas. Knjige su zakon. Dr. Šefalica Bari 20 godina radi kao klinički psiholog s roditeljima uglavnom u SAD-u gdje se školovala i otad pronalazi načine kako da izvuče najbolje iz kombinacije zapadnjačkog i istočnjačkog odgoja i roditeljstva. U svojoj novoj knjizi The Parenting Map ili Mapa roditeljstva dr. Šefali donosi 20 koraka kako prestati željeti svojoj djeci sreću i uspjeh. Naime, kada mikromenadžeriramo dječje raspoloženja, odnosno želimo da budu sretni, učimo ih da im bude nelagodno s cijelom drugom paletom osjećaja. To ih, kaže, osakačuje i stvara krhkost te pojačava osjećaj anksioznosti kod pojave bilo kojeg drugog osjećaja. Isto je i s uspjehom. Mjerimo ga vrlo visokim standardima, a kada ih djeca ne uspiju dostići, onda postaju anksiozni. Ako vam se ovaj koncept čini zanimljiv za proučiti, ostanite uz Baby Room Book Club, sažeti ćemo 300 stranica Parenting Mapa u sljedećih nekoliko minuta. Baby Room. Šefali je mapu i tu promjenu roditeljskog ponašanja podijelila u 3 faze. Prva kreće od naše frustracije do jasnoće, druga se fokusira na naše neučinkovite disfunkcionalne obrasce ponašanja, dakle našeg ponašanja, ne dječjeg, i promjenu ka svjesnom izboru, dok je treća faza usmjerena na uspostavljanje veze s djetetom. Ukupno je tu 20 koraka koje autorica objašnjava na praktičnim primjerima. Već na početku podsjeća na tradicionalni model odgoja, prema kojemu su roditelji usmjereni na to da poprave dijete pod svaku cijenu, učine ga funkcionalnim i sretnim. Ona pak predlaže da djetetu pristupimo uzimajući u obzir svoju osobnost, jer različita naučena ponašanja nas su formulirala u, kako kaže, 4 različite osobnosti koje katkad stvaraju tu diskonekciju s djecom, a umjesto toga trebali bi razbiti te obrasce svog ponašanja. Evo jedan od češćih primjera. Vaše dijete je sramežljivo. Dobar dio roditelja to će rješavati kritikom i isticanjem, odnosno nekakvim dojmom da takvo dijete sramoti njega jer se ne zna ponašati u društvu, ne zna odgovarati na uobičajene konverzacije i slično. A zapravo je, kaže autorica, takav stav, naš stav, samo reakcija potaknuta našim osobnim iskustvom iz djetinjstva. Svako poglavlje Parenting Mapa počinje manjim poetskim tekstom kao uvodom u određenu situaciju koja završava pojašnjenjem i konkretnim uputama. Meni je posebno bio zanimljiv dio o regulaciji, odnosno samoregulaciji, gdje recimo kad dijete zalupi vratima, naš instinkt, moj sigurno, je da odem za njim i kažem mu da to ne smije raditi. A zapravo trebali bismo ga pustiti jer oni pa u tinejdžerskoj dobi također uče se samoregulaciji. A ako ih mi, kad izađu iza tih zalupljenih vrata, ako ih mi dočekamo smireno i hladnokrvno, onda je lakše reći da vidimo da imaju neki problem. Da to nije prihvatljivo ponašanje, ali da ga mi ne shvaćamo osobno. Već smo tu da mu pomognemo jer vidimo da ga nešto muči. Tu smo za njega. U 10. koraku, na primjer, Šabali kaže da su ponašanja kod djece koja mi vidimo zapravo dimna zavjesa, a da treba zagrebati malo dublje. 4. korak primjerice govori o tome da trebamo prestati juriti za srećom i uspjehom te se fokusirati na prisutnost za svoju djecu, kako bi se njihovi životi mogli odvijati bez osuđivanja koje proizlazi iz našeg ega. No krenimo s 1. korakom. Oslobađanje od neproduktivnih obrazaca roditeljstva. Autorica podsjeća da je roditeljstvo o nama, jer da je o djeci zvalo bi se djeteljstvo. I to nam zapravo poručuje da ne treba težiti ka savršenstvu, odnosno nemogućem zadatku odgoja savršenog djeteta, koje briljira u svim aktivnostima, a istovremeno je uvijek sretno te nikad ljuto i frustrirano. Jer ako krenemo tim putem, postajemo mikromenadžeri i kontrolori, dok bismo istovremeno tu energiju svoju i vrijeme trebali koristiti na povezivanje s djetetom. I sad to izgovara jednu kontroverzu. Da mi djecu ne volimo bezuvjetno. Volimo ih neizmjerno, ali ljubav se temelji na kontroli i kada njihovo ponašanje nije u skladu s našim planovima i očekivanjima, onda mi počinjemo preuzimati kontrolu, kažnjavanjem, mikromenadžeriranjem ili povlačenjem. Znači, umjesto da se ljutimo što ne ispunjavaju naša očekivanja, trebali bismo se zapitati prvo sebe zašto nam to smeta i zašto se osjećamo ugroženo. Sad dolazi jedan dio koji je meni dosta osvijestio zapravo neke svoje pitanja koje se često pitam i dileme kojima se susrećem. Naglašava da je važno pustiti djecu da budu tužna kad su tužna i ljuta kad su ljuta, jer nije dobro štititi ih od baš svih emocija osim sreće. I da nam ishod ne bi trebalo biti sretno ili uspješno dijete, već da se fokusiramo na ovaj trenutak i prisutnost u tom iskustvu i osjećajima, bilo da su dobri ili loši. Savjet koji vrijedi za sve generacije. Ne bismo smjeli uspoređivati svoju djecu s drugom ili ih etiketirati kao dobre, loše, ljene, živahne. Jer primjerice kvalitete koje koristimo da odredimo dobro dijete, poput smirenosti, poslušnosti, popustljivosti, to su zapravo kvalitete zbog kojih se mi osjećamo kao dobri roditelji. A isto tako, kvalitete koje koristimo da definiramo loše dijete, buntovništvo, prkos, avanturizam, nisu same po sebi loše, ali čine da se osjećamo kao loši roditelji, ako se naša djeca tako ponašaju. Poticati djecu da se prilagode našoj ideji dobrog zapravo, kaže, znači nadzirati odabire i ponašanja naše djece na temelju potreba našeg vlastitog ega, a ne njihove osobnosti.
Pa tako daje primjer dječaka koji je talentiran za sviranje klavira, ali mu se više ne da ići na lekcije. Kaže da ne bismo trebali drakonski reći izvoli i ustraj na lekcijama klavira, već mu predložiti da sljedećih par puta idete zajedno na sat i da onda pokušate vidjeti zašto mu se to više ne sviđa, te mu onda pomoći da se odluči za sljedeći korak. Time se odmičemo od naših instinktivnih postupaka i kontrole, te djecu osnažujemo da slušaju vlastitu intuiciju i osjećaj kako bi mogli donositi odluke, te razmisliti o njihovim posljedicama, o tome ćemo malo kasnije. U drugom koraku autorica nas poziva da nakon što smo ih prepoznali ugasimo svoje okidače i počnemo upravljati vlastitim egom. Kaže kako naše autentično ja dolazi s rođenjem, no da je roditeljima i tako je to generacijama to teško prihvatiti. Zato djeca brzo nauče što roditelji žele i očekuju, te se počnu prilagođavati tim očekivanjima kako bi izbjegli razočarenje roditelja. I kad dijete to prvi put napravi, njegovo ja podijeli se na dvoje, na unutarnje dijete koje je u dodiru s istinskim osjećajima, te ego, vanjsku masku koju predstavljamo u okolini. Iako bi taj ego zapravo trebao zaštititi naše pravo ja, prečesto stvara puno više problema nego ih rješava. I sad nam autorica predstavlja 4 kategorije roditelja i samih vođenih egom. Na engleskom je to 4F, fighter, fixer, feigner i freezer. Fighter ili borac upravlja svojim strahom putem ljutnje, ljuti se na druge kako bi se osjećao moćnim. Fixer, popravljač, uspaniči se na prvi znak problema i žuri pronaći rješenja. Ne može dopustiti sebi ili drugima da sjede s neugodnim osjećajima. Feigner, faker, pretvarač zapravo, je sam sebe uvjerio da ako može uspješno projicirati sliku uspjeha i samopouzdanja, njegova ili njezina nesigurnost i strahovi zapravo neće biti važni. Fakeri traže potvrdu od drugih, od svojih karijera, od svojih materijalnih dobara, bilo gdje osim od samih sebe. The freezer, to bih mogao prevesti kao hladnjača, uvjeren je da će mu povezivanje s drugima donijeti samo emocionalnu bol. Na prvi znak sukoba ili neugodnosti on bježi fizički ili emocionalno, uklanjajući se iz svake neugodne situacije. Naravno, dobar dio ljudi mješavine ovih osobnosti manifestiraju se ne samo u roditeljstvu, nego i u drugim okruženjima, bilo poslovno, prijateljsko i slično. No, autorica ih je tako podijelila i poziva čitatelje da se preispitaju zašto spadaju pod određenu kategoriju i koja iskustva iz djetinjstva su nas potaknula na određeno ponašanje, odnosno reakciju, koji su to naši okidači danas. Kaže kako situacija koja najčešće budi naše okidače, a to je da dijete ne sluša roditelja, nije automatski negativna. To je normalna pojava koja se i u ovom trenutku, kad slušamo ovaj podcast, događa u milijunima kućanstava u svijetu. No ako to budi naše unutarnje rane, ako primjerice naši roditelji nisu obraćali pažnju na nas, onda ego može pretjerati. A to je najgore što možemo napraviti. Dijete naime nije odgovorno za te naše unutarnje traume i ne bi trebalo snositi najveći teret našeg ega. Kroz ovaj drugi korak trebali bismo identificirati svoj ego i okidače, ali i aktivirati takozvano treće ja, unutarnjeg roditelja koji brine o našem unutarnjem djetetu, potvrđuje ga i dopušta mu da oslobodi taj ego koji je izgradilo da se zaštiti. Razbijanjem tog obrasca najviše ćemo napraviti za svoju djecu. I kad smo počeli ovo samoiscjeljivanje, spremni smo za proces prihvaćanja svog djeteta i povezivanja s njim. Proces, ističe Šefali, nije jednostavan, ali je učinkovit i dugoročno najzdravije rješenje. Mislim da nisam spomenula na početku, Šefali Tsabari jedan je od autorica koji promoviraju svjesno roditeljstvo, o čemu govori i ova njezina knjiga. Znači prepoznavanju sebe kako bismo mogli ostvariti zdravi odnos s vlastitom djecom. I tu kaže kako je cilj svjesnog roditeljstva bezuvjetno prihvatiti svoje dijete onakvim kakvo jest. No realno to je rijetko kada jednostavno, vidimo iz primjera prijatelja, obitelji pa i sebe, koga zapravo uspijevamo bezuvjetno prihvatiti. Da bismo se uspješnije povezali s djetetom i počeli ga prihvaćati, autorica pojašnjava da većinu djece možemo svrstati u neku od sljedećih 6 kategorija. The anxious explorer, tjeskobni istraživač, vrlo je osjetljiv na svoju okolinu i dovoljan mu je i najmanji okidač da pukne. Jako je maštovit, ali često opsjednut najgorim mogućim scenarijima. Ovakva djeca trebaju smirenog i usredotočenog roditelja koji djeluje kao neka folija za njihovu emocionalnost. The hyperactive explorer, hiperaktivni istraživač, uvijek je u pokretu, stalno se druži sa svijetom, ali pod vlastitim uvjetima, što većinu vremena znači kršenje pravila i ustaljenih konvencija. Hiperaktivni istraživač često je označen kao prkosan ili mu je pak dijagnosticiran ADHD. Potreban mu je roditelj koji može poštovati, a ne gušiti njegov nekonvencionalni duh. The overdoer, nisam sigurna kako bih to točno prevela, pa ću reći pretjerivač. Uglavnom pretjerano je popustljiv i željan ugoditi. Naizgled je dijete i snova, ali prečesto pod pritiskom prilagođavanja tuđim očekivanjima. Potreban mu je roditelj čiji ego neće oteti njegovu meku prirodu. The dreamer recluse, sanjar samotnjak, najsretniji je kad je u svom svijetu. Sanjarski je introvertiran i zaboravan. Nažalost, često je podložan i maltretiranju i često se ponaša na način zbunjujući njegovim konvencionalnim vršnjacima. Treba roditelja koji ga neće pokušavati prisiliti na konvencionalniji kalup.
The rebel nonconformist, odnosno buntovni nekonformist, je hrabar, sukobljava se i ne boji izraziti svoje mišljenje. Brzo se isključi kad osjeti da je obespravljen, a pobunit će se kada osjeti da se njega ne poštuje. Treba roditelja koji će poštovati njegov prirodni nagon i odlučnost. The easy breezy child, to bih prevela kao lako opušteno dijete. To je sunčano, bezbrižno dijete i zadovoljstvo je biti u njegovoj blizini. Ono želi juriti kroz život svojim tempom. Treba roditelja koji se neće ljutiti zbog njegovog očitog nedostatka ambicije i želje i koji će mu vjerovati da će otići kamo treba, ali u svoje vrijeme. E sad, ideja je da nakon što prepoznate kojoj skupini pripada vaše dijete, da ga ne pokušavate promijeniti, nego da pokušate biti s njim i početi se aktivno povezivati. Kako? Tako da naučite jezik tog svog djeteta. Primjerice, kod malog djeteta, kad se inače spustite na pod, pratite njegovu igru. Pokušajte se i u takvim situacijama odmah odupriti tom nekom instinktivnom porivu da ih ispravljate ili tu igru pretvarate u iskustvo učenja. Igrajte se po njegovim uvjetima, njegovim tim jezikom. Time potvrđujete i pokazujete kako shvaćate taj njegov svijet jednako ozbiljno kao i oni. Isto to vrijedi i za stariju djecu, naravno, i s njima nađete neke interese koje možete zajedno odrađivati i priznavati ta njihovu osobnost i interese. Naravno, nije sve u igri i postoje ponašanja koje ne možemo baš odgovoriti na način da se spuštamo na njihovu razinu, bilo da je to riječ o trčanju po sobi sa škarama ili pušenje na klupici iza. No evo metoda koje možemo primijeniti. Prvo idu pregovori. Obično ih izbjegavamo jer pregovori predugo traju i mogu biti teški. Ali ako s djetetom uđemo u pregovarački proces, pokazujemo mu kako njegove potrebe shvaćamo ozbiljno i da ćemo se potruditi ispuniti ih najbolje što možemo. Druga metoda je postavljanje granica. Ipak tu autorica upozorava kako te granice prečesto koristimo da bismo nekako zatvorili, blokirali dijete i kontrolirali njegovo ponašanje. I sad daje primjer slatkiša. Ne bi trebali reći djetetu da ne smije jesti čokoladne kekse jer ima previše kilograma, već trebamo postaviti granicu na dobrobit cijele obitelji, zajednice, bez izdvajanja tog problematičnog ponašanja. Onda ćemo reći čokoladne kekse nije zdravo jesti pa ih više nećemo imati u kući. I nakon postavljanja granica slijede posljedice kao treća metoda. Svjestan roditelj daje djetetu do znanja da njegovi postupci imaju posljedice, ali ne trudi se zaštititi ih od tih posljedica. Mnogi roditelji često nameću neke umjetne posljedice kako bi djecu zaštitili od prirodnih posljedica. Na primjer, ako ne napiše zadaću, dijete gubi privilegiju korištenja ekrana. No za odvraćanje od tog neprihvatljivog ponašanja puno je učinkovitije da dijete doživi prirodnu posljedicu, dakle u ovom slučaju lošu ocjenu ili opomenu učitelja i sl. Dakle, umjesto nametanja neke umjetne posljedice, pokušajte razgovarati s djetetom o tome što će se dogoditi ako ne napiše tu zadaću, što bi to bilo loše za njega. I onda se treba maknuti s puta i pustiti djetetu da samo iskusi posljedice svog ponašanja i svog izbora. Tek kad prihvatimo dijete onako kakvo jest i njegove izbore, bez da namećemo svoje, egom potaknute zahtjeve, tada ulazimo u svjesno roditeljstvo. Autorica kaže da to je radikalna radost i početak putovanja koje će naš odnos s djetetom dovesti na najbolje moguće mjesto. Mislim da je jako teško i da to puno bolje zvuči na papiru nego što u stvarnosti. Naravno, koji roditelj želi da dijete dođe doma s lošom ocjenom ili s nekim negativnim feedbackom. Ovo je postavljanje granica, prirodnih granica zvuči nekako najracionalnije moguće rješenje za niz dvojbi i prepreka koje imamo, ali s druge strane nekako se uvijek mi opravdavamo time da brinemo za zdravlje, za to da dijete će biti u lošijem položaju nego ostala djeca i slično, ali evo očito je to nešto što moramo svi u mindsetu promijeniti roditeljskom, da ih počnemo puštati da se počnu biti odgovorni za neka svoja nečinjenja ili činjenja, kako već reći. Kao zaključak, ne znam, meni se čini da vrijedi pokušati s ovim savjetima koje doktorica Šefali dijeli kroz knjigu. Činjenica jest da ćete se često osjećati prozvanim zbog svojih trauma i obrazaca koje ste naučili u djetinjstvu, no ako nemate problem s prihvaćanjem takve perspektive, veći dio zvuči primjenjiv i jest primjenjiv da pokušate napraviti neke pomake u roditeljstvu. Mene metoda i taj odnos s djecom, razvoj odnosa dosta podsjeća na ono što možemo čuti kod Martine Sokač, koja na Instagramu djeluje kao savjetnica za odgoj s kojom smo mi razgovarali negdje, mislim da je 3. epizoda 3. sezone bila u pitanju. Pričali smo o postavljanju granica i najčešćim kiksevima, pogreškama u odgoju. Što se tiče ovog odnosa i rasta, nekako razvoja odnosa s djecom i partnerskog odnosa, imamo tu naravno i naše book klub epizode poput odgajanja sigurnog djeteta i najsretnije dijete u kvartu. Tako da vjerujem da i u ovoj knjizi Mapa roditeljstva možete naći neke korisne metode koje će vam unaprijediti ili olakšati izazove roditeljstva. Prema ovome što vidim nema je na hrvatskom još uvijek. Ja sam uzela preko Amazona. Od iste autorice postoje nekoliko knjiga ranijih koje je tiskala u Hrvatskoj, dostupne su u knjižnicama, dostupne su u knjižarama, pa možete i tamo potražiti. Do slušanja sljedećeg puta, pozdravlja vas Ana Marija. Baby Room Book Club. Slušajte nas, volim čitati. Zakon su knjige.